Poštovani gledatelji Laudato televizije, dobrodošli u još jednu emisiju Što nam kaže Sveto pismo, u kojoj nastavljamo naš studij osnova biblijske duhovnosti. Danas vas želim pozvati u jedno novo poglavlje, dobro nam poznati biblijski tekst koji, s kojim nastavljamo ono naše prvo razmatranje. Gledamo kako je Sveto pismo prisutno u životu gospodina Isusa i kakvu ulogu ondje ima što nam je neki tekst poznatiji, to više nas poziva da uđemo u dubinu i lakše se možemo zadržati na onim pojedinostima koja su nam za naše proučavanje od ključne važnosti. Ovaj puta to je tekst o Kristovoj kušnji u pustinji koji nam donose sva tri evanđeoska izvještaja, obično ih zovemo sinoptička evanđelja. Započećemo s Markom, a nama je najvažnije uočiti kako u ovom gledanju koje su to osnove biblijske duhovnosti. Danas iz gospodinovih usta čujemo riječ pisano je. On sam otkriva snagu božje riječi i to je ono što nam je evo u našem proučavanju druga biblijska osnova duhovnosti. Proučavatelji Svjetoga pisma slažu se da je po svojoj prilici Markovo evanđelje nekako najprije ugledalo svjetlo dana i tamo ćemo naći jasnu naznaku gdje se to zbiva s Isusom. On je u pustinji, nasljeduje tako kao i inače u svome životu iskustvo Božjega naroda. Kada pak gledamo koje je to vrijeme naznačeno, onda dolazimo do onog dobro nam poznatog vremenskog razdoblja od 40 dana koji u Svetom pismu da kako da ima svoje veliko značenje. Mojsije, veliki zakonodavac, dva put je na Svetoj gori proveo po 40 dana u Božjoj blizini. I za Iliju proroka čitamo kada je krenuo na put prema toj istoj Božoj gori, 40 je dana proveo u pustinji hodajući. A nama je možda malo manje poznato, ali puno važnije sjetiti se kako i novi zavjet u djelima apostolskim također govori o bitnih 40 dana kada gospodin Isus brojnim dokazima svojima nakon smrti i uskrsnuća pokazuje da je živ. Riječ je o iskustvu kušnje, iskušenja. Za nas i za naše shvaćanje osobe i života Isusova jako je važno uočiti kako je on ne samo eto odrekao se božanskoga dostojanstva i postao jedan od nas nego nam se približava i u tim najosjetljivijim našim iskustvima da smo izloženi napasti i to ne samo trenutnoj prema evanđelskim izvještajima ta kušnja upravo traje eto rastegnutih 40 dana nije riječ tek o jednome trenutku ono što nam uvijek poznavatelji svetoga pisma ističu jest paziti na kontekst što je ovdje, kao i u drugim stvarima, vrlo jednostavno gledamo, što je to prije i poslije ovoga teksta i što ćemo naći. Prije nalazimo izvještaj o Kristovu krštenju gdje se duh pojavljuje na vidljiv tjelesan način i očev glas progovara. To nam je za razumijevanje našeg teksta doista od ključne važnosti. A poslije toga jasan je znak da se je zbila, eto ključna promjena, gospodin Isus je, boraveći u pustinji, došao do onog svog novog dijela života koji nazivamo javno djelovanje, gospodin Isus propovjeda. Ono što je od ključne važnosti u ovome tekstu jest uočiti kako je gospodin Isus dopustio da ga duh, Božji duh vodi. Ono što Markovo evanđelje ističe jest jedna riječ koja u Svetom pismu ima svoje značenje. Duh ga je eto izbacio iz njegova dosadašnjega života. Izbacio ga je u pustinju. Ono što nam je kod Luke u njegovom evanđelju istaknuto, to jednostavno vodstvo duha. Gospodin Isus je čovjek duha. A najviše nas nekako upozorava na ono što nam ovaj tekst donosi, izvještaj u Matejevu evanđelju koji izravno govori o tome da je gospodin Isus bio vođen duhom svetim baš zato da bude iskušan. Dobro poznajmo taj biblijski tekst. Ipak poslušajmo onaj odlomak koji će nam reći kako nakon uvoda u kojem se govori eto, o 40 dana posta, iza kojega naravno logično slijedi čovjekova glada, dakle punih 40 dana, nakon toga slijede poznati razgovori. Prisjetimo se kako je to u pustinji sve započelo. Duh tada odvede Isusa u pustinju da ga džavao iskuša i propostivši 40 dana i 40 noći napokon ogladnje. Tada mu pristupi napasnik i reče Ako si sin Boži, reci da ovo kamenje postane kruhom. A on odgovori Pisano je Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božih usta. Džavao ga tada povede u sveti grad, postavi ga na vrh hrama i reče mu Ako si sin Boži, baci se dolje. Ta pisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe i na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotakneš o kamen. Isus mu kaza, pisano je također, ne iskušavaj gospodina Boga svojega. Poznajemo dobro te biblijske dijaloge koji započinju eto nakon što je protekao taj rok od 40 dana kako nam izvješćuje Matejevo evanđelje i ondje se ponajprije zbiva ona kušnja koja je po sebi sasvim razumljiva. Sotona nudi Isusu da Isus sebe zemaljskom hranom nahrani i traži neka on učini da kamen postane kruh. Primijetimo već ovdje na koji način gospodin Isus odgovara reći će pisano je i taj će odgovor Isusov tri puta on ponoviti. Nama je važno shvatiti kako se ovdje u Sotonskoj kušnji skriva ne tek eto, nagovaranje da Isus učini jedno čudo koje on može učiniti, ali čini to za druge, da njih nahrani, puno nam je važnije uočiti kako ovdje Sotona ide tako daleko da želi zapovjedati Isusu što da Isus govori. Želi mu diktirati. U tome se skriva ta evo, opaka finesa. A gospodin Isus želi čuti i upozorava na ono što je Božja riječ. Čusmo je upravo i izvještaj o drugoj kušnji koji se sada zbiva na sasvim drugom mjestu. Eto, gospodin Isus dopušta da bude odveden upravo na vrh hrama. Ondje se zbiva ona kušnja koja nam je tekako dobro poznata. Sotona postavlja gotovo evo, smješan i rušilački zahtjev, baci se s vrha hrama. Ali ono što je posebno opako i što nas za naše proučavanje ovdje osobito zanima jest da se Sotona služi preuzimanjem Kristove metode. Sada će on usuditi se navesti riječi, upozorit će on, pisano je, ali njegovo preuzimanje Isusove metode je doista svetogrdno. Zato što, citirajući Božije riječi, želi napasti samoga Sina Božijega. U ostalom, kolika se promašenost i nesmisao skriva u onome što je sotonska ponuda, vidljivo je čim uzmemo u ruke taj sveti tekst iz psalma i primijetimo da on govori o čovjekovu hodu po zemlji. Gospodin šalje anđeli da čuvaju čovjeka koji hodi ovom zemljom da se gdje nogom ne spotakne o kamen. Dakle, ni o kakvom letenju, niti o skakanju ovdje se ne radi i to nas najbolje upozorava da shvatimo u čemu se sastoji ta sotonska napast ta skok s hrama jest doista nešto samoubilačko ono što sotona sa svoje strane želi jest očito napad na sam život božjega sina poslušajmo odlomak koji nam govori i o onom trećem važnom dijalogu o kojem također možemo dublje razmisliti Džavao ga onda povede na goru vrlo visoku i pokaza mu sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu pa mu reče Sve ću ti to dati ako mi se ničice pokloniš. Znamo dobro ovaj sadržaj napasti koji se sada zbiva na opet trećemu mjestu. Gospodin Isus još jednom dopušta da bude odveden na visoku goru, a kušnja se sastoji u tome da mu eto Sotona sa svoje strane nudi ovo svjetsku vlast. A mi odmah s poštovanjem dozivamo upamet pamet gospodinov interes. Nije on zainteresiran za kraljevstva svijeta, nego za kraljevstvo Božje. Ona slava koju on traži i za kojem čezne nije slava kraljevstava ovoga svijeta, nego jest slava očeva, Ponajviše i ovdje smijemo uočiti kako se u Sotonskoj napasti skriva jedna očita laž, to jest kolikogod se mi namještali na ovome svijetu ili pak kolikogod otišli daleko od zemlje, nikada nećemo doista moći sve što je na svijetu, cijelu zemaljsku kuglu vidjeti s jedne točke, to danas jako dobro iz fizike znamo i ovo nas upozorava na opasnost onoga našeg suvremenog virtualnog svijeta gdje imamo osjećaj da nam je sve nekako dostupno a daleko je to od istine. Ono što je u središtu našeg današnjeg proučavanja jest uočiti kako to gospodin Isus uspostavlja svoju djelotvornu obranu i kako on sam pokazuje da je božja riječ dovoljno snažna da se njome obrani od kušnje. O čemu govorim? Pa doista i u prvom, i u drugom, i u trećem slučaju bit će dosta da gospodin Isus istakne riječ Božju zapisanu i napasnik s tom kušnjom završava mora prijeći na nešto drugo. U sva tri slučaja upozorili smo već Odgovor dolazi tako da gospodin Isus ističe upravo snagu Božje riječi koja je objavljena i koja je zapisana. U grčkom jeziku tri puta susrećemo ovaj izraz gegraptaji. Napisano je jedan put, drugi put i treći put. S poštovanjem pak otkrivamo da se sva tri odgovora mogu posve precizno locirati u svetome pismu i onda kada gospodin Isus upozorava da čovjek doista ne može živjeti samo od ove hrane kojom se hrani onda gospodin citira uzima evo riječ koja je zapisana u knjizi ponovljenoga zakona i upravo smjera na to od čega čovjek živi što nam je potrebno da bismo živjeli i onda kada gospodin daje vrlo jasan odgovor ne smiješ iskušavati gospodina boga svojega gle i opet uzima jedan biblijski tekst koji je iz knjige ponovljenoga zakona, a u grčkom prijevodu bit će formuliran baš tako da bude u jednini, do čim je u izvornom obliku upućen cijeloj zajednici. Što više. I treći odgovor u kojemu Isus uzima svetopisamsku riječ i kaže samo Bogu iskazuj štovanje, samo se Bogu klanjaj, prevodeći tako drevne biblijske riječi o strahopoštovanju, gospodina se boji i njemu služi, i opet gospodin Isus uzima riječ iz te iste jedne knjige koja stoji na zaključku onoga što danas zovemo peto odnosno peta knjiga Mojsjeva zakona, pri čemu Isus još malo pojačava i radikalizira, dodajući ono samo se Bogu klanjaju kada u Svetom pismu želimo vidjeti što nam to pojedini evanđelisti osobito ističu, onda radimo takozvanu sinoptičku usporedbu. Gledamo u čemu je razlika kako bismo eto, vidjeli posebnu snagu evanđelskih izvještaja. Znamo da Markovo evanđelje ističe Kristo boravak među divljim zvijerima, ali sve zajedno stavlja unutar 40 dana. A što je ono što nam Lukino evanđelje donosi kao novo? Znamo dobro, to je novi poredak tih istih kušnji. Slijed je drugačiji. Ponajprije po će biti eto, pokušaj sotonski da zapovjeda Isusu što on treba govoriti, to jest prijedlog da kamenje pretvori u kruh. Na drugom će mjestu biti onda ponuda da će Isusu dati on Sotona sva kraljevstva, a na trećem mjestu dolazi eto, ona kušnja koja mu nudi skok s hrama, koji obično tumačimo evo, kao izazivanje spektakla i nametanje samoga sebe. Ponajprije uočavamo kako se i ovdje jednako tako u onoj kušnji koja pokazuje sva kraljevstva svijeta raskrinkava onaj otac laži kada kaže da su njemu dana sva kraljevstva svijeta, tako u Lukinu evanđelju kao što je kod Matejevog evanđelja bilo istaknuta, isto tako lažna tvrdnja da Sotona sa svoje strane može nekome dati vlast. Ono pak što je nama najvažnije, vodi nas u onu posebnu sotonsku metodu kojom pokušava sam Sotona zlorabiti Sveto pismo poslušajmo sveti tekst prisjetimo se o čemu se radi odgovori mu isus rečeno je ne iskušavaj gospodina boga svojega pošto iscrpi sve kušnje đavao se udalji od njega do druge prilike čusmo upravo kako gospodin Isus na ovu svetogarnu metodu daje vrlo precizan odgovor, primijetili ste zajedno sa mnom, kako ovaj puta Isus ne kaže pisano je, nego namjerno kaže rečeno je, upozorava na živu predaju, na ono što je evo živa Božja riječ koja je postala, koja je dana na raspolaganje ljudima, ne bi li tako još više razotkrio da eto, samu pisanu riječ možemo zlorabiti, da je Isusova metoda u ovom slučaju uspješna, vidimo po tome da Sotona odlazi, ali naglašeno je u ovom Lukinom evanđelju da to nije konačno odlaženje Sotone, nego radi se o čekanju do nove prilike i upravo to dovodi nas do promišljanja o onoj takozvanoj četvrtoj kušnji, najviše skrivenoj, a najdubljoj kada Sotona pokušava napasti sam Isusov identitet i njegovu svijest o samome sebi govoreći jedanput i onda još jedanput ponavlja, ako si sin boži, znamo da je ta opaka kušnja usmjerena na ono što se je malo prije zbilo, kod krštenja gospodin Isus sluša divnu očevu objavu, ti si moj sin, moj ljubljeni sin, u tebi je sav moj dobar osjećaj, sva moja milina, zapisaće evanđelisti. Kod Mateja bit će to proglas, ovo je sin moj. Evo, na to smjera Sotona, želi to razoriti. A kada čitamo da gospodin Isus nije zaovijek bio odmah ostavljen od napasnika, to nas pocijeća na ono što se, nažalost, dogodilo. Istu tu, nazovimo je četvrtu kušnju, gospodin Isus još jednom doživljava u najstrašnijemu času kada je već na križu, ali tada to više nije eto otvoreni sotonski napad, nego su istu tu metodu preuzeli prolaznici koji napadaju, nagrizaju u tom najosjetljivijem času Kristov identitet i pitaju ako si sin Božji. Ono što je međutim nama u Kristovoj kušnji u pustinji od osobite važnosti jest vidjeti kako gospodin dolazi do one završne pobjede nakon četiri kušnje. Poslušajmo biblijski izvještaj u kojemu ćemo prepoznati one najosnovnije elemente. Tada mu reče Isus, odlazi Sotono, ta pisano je, gospodinu Bogu svom se klanjaj i njemu jedinom služi. Tada ga pusti Đavao, igle, anđeli pristupili i služili mu. Primijetimo zajedno kako je ovo jedna novost. Gospodin Isus izgovara ime, prepoznaje svoga eto, sugovornika. To više nije citiranje jedne zapisane riječi Svetoga pisma. To je vlastita Kristova riječ koja jednostavno razotkriva tko je taj koga pokušava napasti i sada shvaćamo da se ovdje radi o nečemu novom u svetom pismu. U početku čovjek je bio izložen sotonskoj napasti, ali napasnik se skriva u liku zmije. Job, patnik, do duše trpi od sotonske napasti, ali to on uopće ne zna ovdje u Novome Zavjetu gospodin Isus već sada pokazuje kako se može izravno suprotstaviti i biti pobjednik na tim iskonskim zlom. Kada se gospodin Isus služi evo tom izvornom biblijskom metodom da jednostavno nazove stvari pravim imenom, odmah se sjećamo, pa to je ono prvo što je čovjeku povjereno kao služba i dužnost na ovome svijetu da dadne ime i nakon toga prepoznajemo i snagu Kristova autoriteta koji jednostavno daje zapovjed, odlazi i bit će to dovoljno. Poštovani gledatelji Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Što nam kaže Sveto pismo. Nastavili smo naše proučavanje i stvaranje video učbenika koji nam govori o osnovama biblijske duhovnosti. Oceca vam zahvaljujem na vašoj pozornosti.